Ja sam Lovro Krsnik, student druge godine kazališne režije i radiofonije u Zagrebu na Akademiji dramske umjetnosti. Sad, lik Kafke. Dakle, biti ili ne biti? Pitanje je sada. Ja mislim da bi nas iz ove svjetske ekonomske krize najviše pomoglo kada bi ljudi bili bolji jedni prema drugima. Kada bi smo više surađivali. I kada bismo se u stvari na neki način povezali. Jer bez toga, bez povezivanja, bez zajedništva, mislim da nema nade u budućem svijetu. I treba raditi na razvitku svoje svijesti, na ispunjenju svojih vlastitih potencijala. I tako ćemo zajednički stvoriti neki bolji svijet.